Dođi, duše sveti. Dođi, po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: da ste upoznali mene, i oca biste moga upoznali. Oca da ga i poznajete, i vidjeli ste ga. Kaže mu Filip: Gospodine, pokaži nam oca i dosta nam je. Na to će mu Isus: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaš. Tko je vidio mene, vidio je i oca. Kako ti onda kažeš pokaži nam oca? Ne vjeruješ li da sam ja u ocu i otac u meni? Riječi koje vam govorim od sebe ne govorim. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Vjerujte mi, ja sam u ocu i otac u meni. Ako ne inače, zbog samih djela vjerujte. Zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim, i veća će od njih činiti, jer ja odlazim ocu. I što god zaištete u moje ime, učinit ću, da se proslavi otac u sinu. Ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija, u jučerašnjem evanđelju slušali smo pitanje tome koji Isusa pita o putu prema sreći, o putu prema smislu, prema nebu, prema vječnosti. I Isus mu odgovara. Buda bi rekao da zna put prema blaženstvu, da zna korake kako doći do života. Konfucije bi također ponudio određene korake i principe života koji će dovesti do jedne životne harmonije. Međutim, Isus ne govori o nekom istinitom putu koji će dovesti do života. On ne govori da zna način. On kaže da on jest način. Ja sam put, istina i život. Ja sam put, istina i život, govori Isus. Nešto što nitko do sada nije izustio. I današnje evanđelje nastavlja. 14. poglavlje Ivanovog evanđelja danas nastavlja 7. retkom i dolazimo u dio evanđelja gdje razgovor ne inicira više Toma, nego Filip. I Filip kaže: Gospodine, pokaži nam oca i dosta nam je. Na to će mu Isus: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaješ. Filip govori Isusu drugim riječima da želi doživjeti jedno iskustvo tabora, jedno iskustvo prosvjetljenja i znati da sve poteškoće, sva traženja, tereti i borbe za pravu stvar u ovome životu imaju smisla. I Isus mu govori još dvije stvari. Kaže: tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim i veća. I drugu stvar: što zaištete u moje ime, učinit ću da se proslavi otac u sinu. Ali tima dvijema stvarima prethodi ono što je Isus rekao, a to je poznavati njega. Filip govori: Gospodine, pokaži nam oca i dosta nam je. Isus odgovara: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaješ. Riječ poznavati u Židova ima jedno posebno značenje, primjerice u knjizi Postanka, prvi redak 4. poglavlja, gdje kaže da čovjek upozna svoju ženu, evo ona zače i rodi. Riječ poznavati znači najintimnije sjedinjenje, gdje nema tajni, gdje je sve čisto, gdje je sve jasno, gdje se ulazi u odnos čistim srcem i daje se do kraja. To znači poznavati. Kada Adam upozna Evu, a to znači da ulazi u najintimniji odnos sa svojom ženom, ona začinje i rađa, dolazi do jedne novosti, dolazi do novosti života. Preduvjet, brate i sestro, da doživiš iskustvo tabora
da činiš djela kao što je Isus činio i da išteš u njegovo ime i on učini, jest najintimnije sjedinjenje s njim. A sjedinjenje s njim dolazi po ustrajnosti u molitvi, po ustrajnosti u sakramentima, napose ispovjedi i svetoj Euharistiji. Radi se o odnosu u koji ulazimo do kraja i bez fige u džepu. Naravno da dolaze padovi, naravno da dolaze pitanja i traženja. I Isus ne očekuje od tebe da neće biti padova, ali očekuje od tebe da tvoje temeljno opredjeljenje bude za Isusa. Da ti uistinu želiš do kraja biti s njim. I kada već ne možemo voljom to pokazati, onda je dobro reći: Gospodine, kada već ne mogu voljom pokazati koliko te volim, primi moju želju. To je odnos u koji ne ulaziš zbog sebe, nego zbog drugoga, jer želiš biti s njim, to je s njom. Zato smo i koristili primjer knjige Postanka, to je Adama i Eve, jer kada ulaziš u brak zbog sebe, tu se ne radi o ljubavi, radi se o traženju sebe. Ali kada shvatiš s druge strane da je brak za drugoga, to je s drugu, i da takav, to je takva, ulaziš u odnos, onda nastaje jedan sebedarni, čisti, intimni odnos iz kojega se rađa život. Moli, brate i sestro, Gospodina za takvo iskustvo i moli ga za ponizno srce, jer samo ono može upoznati Isusa.